kulturno-umjetničko društvo Gacka Ličko Lešće. Kao što mogu vidjeti, nose svoju službenu zastavu, nose također i zastavu naše smotre. Udruga danas okuplja više generacija, od najmlađih dječjih skupina do iskusnih pjevačkih sastava, a od 2023. godine redovito organiziraju i vlastito eko-etno manifestaciju Kostelka koja je sljedeći tjedan, odnosno sljedeći vikend, a radi promocije i zaštite rijeke Gacke svojim radom nastavljaju prenositi ljubav prema baštini na nove naraštaje, što potvrđuju osvajanjem visokih mjesta na državnom natjecanju dječjeg folklora Hrvatske te 22. i 23. susretu malih vokalnih sastava Hrvatske. Pogledajte vi taj ponos, predivno. Brojna skupina kulturno-umjetničke udruge Gacka Ličko Lešće. Sad selimo malo u Zadarsku županiju, naime dolazi nam kulturno-umjetničko društvo Bukovačko Smilje iz Bjeline. Oni su vrlo mladi, tako mi je rekla njihova i voditeljica. Dakle, to je kulturno-umjetničko društvo Bukovačko Smilje iz Bjeline. Osnovano je radi očuvanja tradicije života Bukovice, izražene svirkom, pjesmom i igrom bukovačkog kraja iz vremena naših predaka. U svom djelovanju društvo potiče, razvija i njeguje tradicionalno pučko pjevanje i igranje na području Bjeline. Ajmo sad da vidimo što nama Bukovačko Smilje priprema, da vidimo. Molit ću vas pljesak za naše prijatelje iz Zadarske županije. To je mladost, tako. Bravo. Bogatstvo ruha. Ajmo, pa sad vi meni recite da ima reume. Nema reume, ovo se kaže, ovo se pleže. Bravo ekipa, bravo, hvala vam lijepo, dobro nam došli u grad Otočac. Pozdravimo sada kulturno-umjetničko društvo Dangubice iz Kutereva. Također brojna skupina. Evo čisto da vam kažem da sinoć su i njihovi članovi sudjelovali na reviji Narodne nošnje. Imamo njihovu drugu pratilju, ali bome imamo i najoriginalniju mušku narodnu nošnju. Dakle, Matej Špočić je proglašen kao muškarac sa najoriginalnijom muškom narodnom nošnjom, dok je Ivana kao druga pratilja 20. revije narodnih nošnji, ženskih i muških, a oni su ovdje zajedno s nama od samog početka, dakle od 2011. godine. Vrlo dobro znamo o njima praktički sve. Samo evo kratkih par informacija. Dakle, društvo okuplja oko 50 članova svih uzrasta i djeluje kroz više sekcija. Ali ne hoćete plesati ili ćete pivat? Samo pivat. Ajmo onda pivajte. Složno, lijepo, kao i po običaju, to je Kuterevo. I oni su pripremili vrlo simpatičan program. Odlično. Idemo dalje, sad se selimo u Karlovačku županiju, kulturno-umjetničko društvo Sveti Mihovil Nikšić. Oni nam dolaze iz Karlovačke županije, osnovali su se 2018. godine. Društvo broji oko 65 članova, od kojih 35 aktivno sudjeluju u radu unatoč kratkom postojanju. Ostvarili su brojne nastupe diljem Hrvatske. Tijekom pandemije 2020. muška pjevačka skupina snimila je nastup za smotru u Ivanić-gradu. Nastupali su na Plitvičkim jezerima, u Slunju, na večeri bećarca te na manifestacijama u Rastokama. A znali smo, hoćemo li mi zapivati ili tancat? Ajmo tancat, ajmo. Kao najbolja skupina na večeri bećarca 2022. godine delegirani su za sudjelovanje na susretima bećaraca 2023. u Babinoj Gredi. Ovo je naše gostujuće društvo iz Karlovačke županije. Lijep pozdrav, dobrodošli u grad Otočac. Može pljesak u ritmu. Onako fino tapkajmo. Hvala vam lijepo, prekrasna prezentacija vašeg mimohoda. Kulturno-umjetničko društvo Radovin iz Radovina, Sveti Šimer Rtina, Privlaka, iz Privlake, kulturno-umjetnička udruga Fortuna Ražanac, svi u jednoj skupini i Ivica Dundović, njega smo stavili za voditelja. Oni će se predstaviti kao, evo, naši dragi gosti iz Zadarske županije. Tu ima mali broj, bezbroj, evo imamo i državnu zastavu, imamo i našu zastavu. Kaže, kulturno-umjetnička društva iz Radovina, Ražanca, Rtine i Privlake dugi niz godina zajednički djeluju na očuvanju tradicije i kulturne baštine svoga kraja. Sjeverozapadni dio Zadarske županije smješten je na dodiru Jadranske i Dinarske etnološke zone, što se jasno prepoznaje u načinu pjevanja i tradicijskom odjevanju. Društvo u svom radu njeguje svjetovni folklor te staro glagoljaško crkveno pjevanje. Zajednički organiziraju božićni i korizmeni koncert, kao i susrete svjetovne tematike, uključujući smotre folklornih skupina. Evo, sad će se oni lijepo predstaviti. Pljesak za voditelja i njegove drage prijatelje folkloraše.
Hvala vam lijepo, draga skupino, nekoliko društava. Dolazi nam sada kulturno-umjetničko društvo Lipa-Sinac. Evo, molit ću da pruže korak. Naime, kulturno-umjetničko društvo Lipa-Sinac djeluje od 1923. godine kada je osnovano pod nazivom Hrvatski tamburaški zbor Lipa-Sinac. Tijekom više od stoljeća rada društvo je očuvalo bogatu tradiciju s područja Gacke te svoju veliku obljetnicu obilježilo svečarskim koncertom sa ansamblom Lado u Sincu. Sjećam se tog događaja, bilo je jako lijepo. U programu izvode spletove zavičanih kola i pjesama uz tradicijsku tamburašku svirku i izvorno rozganje. Djeluju u dječjoj i odrasloj skupini sa organiziranim radom svirača i pjevača i scenskih kazivača. Posebno su prepoznatljivi po kazališnim izvedbama priče iz ličkog života, među kojima se ističu Peračice na Gackoj, odnosno Gacki, Ljubav po lički i Mlikarice na uranak. Evo, jasno, da li ste pripremili jedan programčić? Odlično, evo, molit ću vas jedan veliki pljesak za kulturno-umjetničko društvo Lipa-Sinac. Hvala vam lijepo, jako lijepa pjesma, molit ću vas jedan veliki pljesak za naše drage Sinčerane. Vrlo lijepo i zahvaljujemo što su se i ove godine odazvali na našu smotru. A sad nam dolaze naši prijatelji koji su i sinoć bili ovdje, znači svi sinoć koji su gledali reviju Narodne nošnje, to je folklorni ansambl Šiljakovina i Šiljakovine. Oni su osnovani 1996. godine i djeluju s ciljem očuvanja bogatstva kulturne baštine, pučke tradicije, a vjerni su poštovanju narodne svirke, pjesme, plesa i tako dalje. Naime, vrlo bogatu biografiju imaju, stoga ja vas molim da jednim velikim pljeskom pozdravimo naše prijatelje koji su sinoć uveličali reviju, a i danas će sudjelovati u ovom obaveznom programu smotre. Reći vam samo da danas ansambl djeluje pod vodstvom vrsnih folklornih stručnjaka, broje oko 100 članova, plesača, pjevača i tamburaša u 7 skupina. Pljesak molim za folklorni ansambl Šiljakovina i Šiljakovine. Pogledajte vi tu ljepotu Narodne nošnje. Ajmo ljudi, nemojte štediti svoje dlanove. Bravo, koja mladost. Hvala vam lijepa, dragi prijatelji Šiljakovine, odite sad malo u hlad, prohladite se, osvježite se. A sad ono, šećer na kraju. Domaćini, folklorno društvo Otočac iz Otočca. Jedan veliki pljesak jer su zajedno sa Čerišnicama i najmlađi i ono malo stariji. Naime, folklorno društvo Otočac Gradskog pučkog otvorenog učilišta Otočac obilježavaju ove godine 27 godina rada i postojanja. Okupljaju negdje oko 70 članova, oko toga negdje 50 sve ukupno što se tiče i male djece, odnosno Čerišnica, a i odrasli. U okviru društva djeluje znači ta dječja skupina Čerišnice koji sljedeći tjedan, odnosno sljedeći vikend odlaze na male đakovačke vezove. Onda tu je muška i ženska vokalna skupina, dramska skupina te tamburaši. Njeguju čakavski govor, narodne običaje i plesove Gacke, ali i drugih hrvatskih krajeva. Evo, moja malenkost je voditeljica ove folklorne skupine, pa vas molim, evo i meni za ljubav, a i njima za ljubav jedan veliki pljesak, jer će se sada predstaviti onako svi zajedno u jednom velikom kolu. Pa poslušajte kako mala djeca pjevaju, ne samo veliki, na mladima svijet ostaje. Ajmo Čerišnice kako smo se i dogovorila i vi velike Čerišnje. Jedan veliki pljesak, pogledajte ove najmanje 4 bebice koje su unutra u ovom centru našega kola. Naime, svi oni, govorim sad za Čerišnje, sljedeće nedjelje će nastupati na malim vezovima i večeras također nastupaju i prema ovom rasporedu zadnji odrasli, a mali će ih popratiti. Hvala vam lijepo Čerišnje, mašemo, a vi ostali molim vas jedan pljesak za ove naše čuvare baštine grada Otočca.